Sportska oblast kolijevka je industrija u Njemačkoj. Gusto naseljeno područje s čak 11 milijuna stanovnika na malom prostoru natiskalo je nevjerojatnih 13 bundesligaških što bivših što sadašnjih klubova. Od toga njih 5 igra u najvišem rangu i ove sezone. Leverkusen je jedan od manjih gradova u tom području, smješten između većih i prosperitetnijih Kelna i Düsseldorfa, ali je mjesto kluba koji često nosi prefiks srebrni. U gradu teške farmaceutske industrije, gdje osim nogometa nema puno događanja, ostaje samo borba da napokon titula dođe u grad na Rajni. Vjerovali ili ne, ovaj grad je svjetski fenomen u jednoj stvari, a to je da su ovdje zabilježene najniže stope glavobolje ikad. Kako god pogledali, ovo je ipak dom aspirina i da nije bilo Karla Leverkusa prije nekakvih 150 godina, vrlo vjerojatno ovaj grad se ne bi tako ni zvao. Dobio ime po njemu, a preuzeo ga je kasnije Bayer. Bayer, Leverkusen, jasna vam je poveznica. Bayer Arena najveća je i najljepša znamenitost Leverkusena. Stadion je to koji prima 30.000 gledatelja, a tu se piše jedna od najljepših priča modernog njemačkog nogometa. Naime, Bayer se sprema osvojiti Bundesligu po prvi puta u svojoj povijesti. Svoje mjesto u toj prekrasnoj njemačkoj priči pronašao je i jedan hrvatski reprezentativac, Josip Stanišić, pa idemo čuti njegovu priču. Josip Stanišić s nama. Josipe, evo nas na prekrasnoj Bayer Areni. Za početak, jedan veliki intervju na hrvatskom jeziku. Je li trema pred tako nešto? Pa je malo. Mislim, lakše mi je igrat nogomet. Evo, nešto jako lijepo se događa u Leverkusenu ove godine. Zaista nitko vas ni u jednom natjecanju ne može pobijediti. Pa kako se to dogodilo? Ne znam, iskreno, mislim, od početka sezone su stvarno ušli, u stvari mi smo ušli dobro u sezonu. Ja sam ipak došao poslije prve utakmice. Ali mogu vam reći do sada da smo jednostavno kao ekipa stvarno jako dobro složeni, igramo stvarno jako dobar nogomet i vjerujemo u sebe. Naravno da imamo i u nekim situacijama i sreće. To tako sreću i trebaš u prvenstvu. Koliko je bilo iznenađujuće i koliko je iznenađujuće općenito vidjeti Bayer na prvom mjestu s tolikom bodovnom prednošću? Pa je iznenađeno, pogotovo zato što u zadnje 11 godina ništa se drugo ne zna osim Bayerna gore. Dobro, prošla sezona je isto bila drugačije, tu smo imali sreće na kraju, ali opet ako se priča o prvaku u Njemačkoj, onda to je ipak Bayern München. I naravno da se tako nekako pogodilo da sam ove godine ošao iz Bayerna u Leverkusen i da smo mi sad sa 10 bodova prvi, to nije mogao niko očekivati, ali ja sam naravno sretan da sam tu i da je tako dobro ispalo kako je do sada. Prešao si iz Bayerna u Bayer, posudba na godinu dana, kako je došlo do toga? Pa iskreno da vam kažem, bilo je za mene iznenađenje zato što sam mislio da ću ostati u Bayernu. Nakon priprema sam vidio, ali da u Bayernu baš nemam neke šanse. Naravno da su bile mjesec dana već dogovaranja prije toga, ali ništa nije bilo konkretno do zadnje sekunde. I onda, poslije prve utakmice, kad smo igrali u Bremenu, tad sam bio još u Bayernu, sam dobio go da smijem ići, jer sam vidio da jednostavno nemam neke šanse u Bayernu, iako sam igrao dobre pripreme. I tako sam se onda odlučio da je bolje za mene otići negdje gdje ću igrat, nego da ostanem u Bayernu i da igram ulogu neku treću i dobijem možda par minuta svaki par utakmica. Nekako ta veza između Bayera i Bayerna u tvojoj osobnoj priči je velika i
poklopilo se sve da si taj pogodak prvi u dresu Bayera zabio upravo Bayernu. Da. Nisi slavio, ali ispostavilo se jedan vrlo bitan pogodak u ključnom trenutku u borbi za naslov prvaka. A je, kak se kaže, takve priče, samo nogomet piše. Nisam mislio da ću zabiti baš u toj utakmici gol. Pogotovo kak sam igrao, imao sam malo defenzivniju rolu i kakav sam ja igrač, isto nisam baš nešto previše ofenzivan. Ali naravno sam se veselio prema unutra, ne samo za sebe nego za klub, jer kako vi kažete bio jako, jako bitan pogodak za 1-0, da taj nervozitet koji uvijek imaš u takvoj utakmici da to malo spasne. Iako do sad nisam baš nešto puno pogotka imao u svojoj karijeri, da mi je to bio ipak najdražiji. Htio sam jednostavno sebi isto sam pokazati da jesam, da mogu, i s tom utakmicom ja mislim sam sam sebi pokazao da sam dobar i za ostale. Kada se priča o Leverkusenu, nekako jedan kroz jedan ide i priča sa tvrtkom Bayer, koja je poznata po aspirinu protiv glavobolje. Je li ikad treba popiti koji aspirin ili ne treba? Pa mislim, do sad ga nisam trebao, ali imam jednu smiješnu priču. Kad sam bio u juniorima, sam imao, ne znam šta sam imao, nešto me bolilo, pa sam uzeo aspirin. Ali sam uzeo neki aspirin gdje je nešto bilo unutra što je bio na doping listi. Pa sam pitao poslije toga našeg doktora, pa mi je rekao da ne smijem, da nisam trebao uzeti, pa nisam smio igrati sljedeću utakmicu. Tako da nemam baš neka dobra iskustva sa aspirinom, ali naravno, ako ne igraš nogomet, možeš ga ponekad uzeti. Dosta često prođe onako ispod radara i priča o zdravlju srca. Evo, koliko je to bitno u tim nekakvim pregledima kada se radi? Jako bitno, znači iako ne prelaziš u drugi klub, ali prije svake sezone imaš neki ček koji napraviš o srcu i o stomaku i o plućima, gdje se sve jednostavno pregleda, jesi zdrav ne samo radi sporta nego radi života. I mogu vam reći da bez ti čekova bi možda malo bio nemirniji, zato što ne znaš je li sve ok sa mnom ili nije. Jednostavno zato što nemaš iskustva što se toga tiče, tako da stvarno se mogu činiti sretnim da prije svake sezone jedan put taj ček napravim, tako da je jako bitno ne samo za nas sportaše nego za sve ljude da se barem jedan put u godini napravi takav ček da se smiri čovjek i da može reći ok, ja sam zdrav i živ i hvala Bogu da je tako, ali da i ostane tako. Ajmo se malo poigrati riječima, da tebi neko kaže pokaži srce na terenu, što bi to značilo za tebe? Pokaži srce, do sad sam uvijek mislio da ako to neko kaže da jednostavno na terenu sve dam od sebe, da se sad nešto desi na terenu, odmah imaš u glavi, možda je nešto sa srcem i odmah imaš u glavi kako bi mu mogao pomoći ili šta bi trebalo napraviti da ako se tako nešto desi, da odmah možeš kao prvu pomoć dati igraču. Kakav je život u Leverkusenu u usporedbi sa Minhenom? A, mogu reći da se ne može baš puno usporediti. Mislim, Minhen kao grad je jednostavno ogroman i stvarno jako lijepa, a Leverkusen kao grad, ja mislim, vidi se da je jednostavna industrija. Ljudi rade tu gdje žive, ali naravno da ima isto, kao svugdje isto, lijepi mjesta. Rođen si u Minhenu, čak si u onim mlađim, najmlađim kategorijama nastupao i za njemačku reprezentaciju. Ispričaj nam kako se dogodio poziv od Hrvatske i koliko je to tebi u tom trenutku značilo da te želi izbornik u našoj reprezentaciji. Mislim, ja sam igrao u 19, sam igrao jedan put za Njemačku. Tad je bilo da je Njemačka prva bila i mene pozvala. Tad je isto i Hrvatska mene zvala, ali sam Njemačka već rekao da ću doći, da ću igrati za Njemačku i onda nisam mogao više otkazati. Tad se onda neke priče su se pisale da ja ne želim igrati za Hrvatsku, ali to nije bilo jednostavno istina.
prvi put za Hrvatsku, to je bilo, trebalo biti u 21, kad sam već bio u profesionalac u Bayernu. Tad sam se onda bio u zadnjoj utakmici protiv Berlina, sam se bio ozlijedio malo pa nisam mogao doći. I onda nakon toga sljedeće okupljanje je bilo već sa A reprezentacijom. Tad me zvao, mislim da je bio Stipe Pletikoza i rekao da bi me htjeli zvati za A reprezentaciju. I tad sam bio, sjećam se još, bio sam sa cijelom familijom u autu i nisam očekivao uopće da će me nazvati. Naravno bio je na spikeru i svi su čuli. Ja sam kad me pozvao, ja sam se jednostavno smio, nisam mogao vjerovati, a pokraj mene sam vidio moja sestra je plakala, tata isto nije mogao vjerovati, plakao i mama također isto, tako da je to jedan od najljepših trenutaka bio u mom životu. Pa evo, i dobro ti je išlo do sada sa hrvatskom reprezentacijom, nadamo se da će ostati tako i dalje. Srebro u Europskoj ligi nacija i bronca na svjetskom prvenstvu. Jesi li mogao očekivati nešto tako da će se dogoditi u kratkom periodu? Nisam. Iskreno, 2018. kad su osvojili srebro na svjetskom prvenstvu, ja sam mislio da je to kapa, da je to i nisam sam očekivao da ću ikad nešto osvojiti sa Hrvatskom. Tad to je još bio san tada. I naravno onda kad sam bio u Katru sa ekipom, isto nismo očekivali da ćemo osvojiti neku medalju, ali naravno da sam onda sa broncom došao kući je nešto nevjerovatno bilo, zato što mi kao zemlja, kao mala zemlja, da u roku 4 godine ili 5 da osvojimo toliko nešto nevjerovatno, jer svjetsko prvenstvo nije lako proći uopće skupinu, kamoli dobiti neku medalju, to je stvarno bilo nevjerovatno i do sada je stvarno jako, jako dobro prošlo. Naravno su svi da će tako i biti i nastaviti, ali moramo biti realni, mi kao mala zemlja. Za nas je uvijek bitno da jednostavno igramo turnire i sad isto je sljedeće u Njemačkoj, je bitno da prođemo skupinu i onda što dalje što bolje, ali mislim, naravno, svi sanjamo o zlatu i da nešto osvojimo. Da se dogodi slučajno na Euro 2024. moramo ovako postaviti jedno intrigantno pitanje, da igraju Hrvatska i Njemačka. Da. Kako bi to izgledalo iz tvoje perspektive? Je li to nekako se ono kao igrač si Bayerna pa igraš za Bayern? Ne, ili... ne, nimalo. Znači, ako igram protiv Njemačke, nemam nikakve ljubavi prema Njemačkoj, sve bi dao od sebe i naravno htio bi pobijediti, ne veze, je li 1-0 ili 10-0. Da, ti si jedan od igrača koji je došao kao predstavnik dijaspore u Hrvatsku A selekciju. Tu su već bili igrači koji se generacijski znaju iz mlađih dobnih kategorija. Kako ti je bilo priključiti se tim momcima? Mislim, ja sam bio na početku nervozan, moram reći, jer jednostavno svako kog sam tam vidio sam samo znao iz televizije. Ali mogu reći da je kad sam došao od prvog dana su me jednostavno jako dobro prihvatili u ekipu. Stvarno, jednostavno, kako i naš slogan, jednostavno ko familija. Znači, svi se znaju, svi se svima dobro slažu. Tako da je jednostavno za mene bio nerealan san. Znači, došao sam tamo i nisam se osudio gledati nekom u oči, kamoli pričati s nekim, ali svi su me dobro prihvatili, tako da je što dalje i dalje sve lakše i lakše bilo. S kim je bilo najlakše uspostaviti kontakt i s kim se najlakše sprijateljilo u reprezentaciji? Na početku najlakše je bilo sa Pongračićem, zato što s njim jednostavno lakše pričam na hrvatski, pričam na njemački, kako nam se da. I jednostavno je kao tip sličan meni, tako da sam se s njim najlakše sporazumio, ali mogu vam reći sa svim jednostavno. Tvoji roditelji su se doselili u Njemačku i svugdje u svakom intervjuu piše Slavonski Brod. Međutim, tu možemo malo i detaljnije ići. Nije to baš Slavonski Brod, to je njegova okolica. Možeš nam ispričati kako je došlo do toga i odakle su u stvari? Mama je iz Orjovca, a tata je dva mjesta pokraje iz Malina. Oni se znaju, ne znam koliko dugo, znali su se već i u Hrvatskoj i onda
tate su se preselili oba dvoje za Njemačku. Ja mislim tata možda godinu ili dvije dana prije toga, prije mame. I tako da, naravno, ako me neko pita, ja kažem iz Slavonskog Broda, zato što ne znam, ljudi znaju gdje je Orovac ili gdje je Malno, ali da se zna da mi je mama iz Orovca i tata iz Malne. U Slavoniji, naravno, poznati su mesni specijaliteti, ali isto tako i u Bavarskoj. E sad, kako se zovu više, bratwurst ili s druge strane kulen, koji su bolji? Pa ne mogu reći, ali ako bi morao birat šta bi do kraja života jeo, onda bi uzeo kulen. Evo Josipe, s obzirom da ova sezona nevjerojatna iz tvog pogleda ide dalje, još nije ništa gotovo, na više frontova se bori, sprema nam se Europsko prvenstvo u Njemačkoj. Kakva su nekakva očekivanja i želje u ovom kratkom periodu, što bi tebe najviše razveselilo? Naravno bi me najviše razveselilo da pobjedimo Europsko prvenstvo. To bi bio, ja mislim, nešto najljepše, ljepšeg nema od toga. Ja mislim, do sad stvarno smo uvijek broncu ili srebro, nikako nam nije to zlato tijelo, tako da bi bilo to najljepše, ali ja sam uvijek govorio, prvo moramo proći skupinu i onda ćemo vidjeti šta će biti. Mislim, mi ćemo kao i uvijek sve dati od sebe i znamo da su svi iz Hrvatske uz nas i iza nas. To mi stvarno jako i cijenimo i tako da i za njih isto se uvijek borimo i sve dajemo od sebe, ali vidjet ćemo kako će na kraju ispasti. Josipe, hvala ti puno na odvojenom vremenu za nas. Hvala vam.